Iz objektivnih i subjektivnih razloga poljoprivrednici će još jednu godinu za redom okarakterizirati kao nikad težu. U Ministarstvu poljoprivrede pak 2014. pamtit će po donošenju dva najvažnija strateška dokumenta za domaći agrar. Riječ je o programu ruralnog razvoja za razdoblje 2014-2020. te novom sustavu izravnih potpora 2015-2020. koji nam je usklađen i potvrđen od komisije, odnosno od EU-a. Govorimo o novom sustavu potpora koji će, osim tri osnovna modela plaćanja koje smo imali do sada, imati tri nova modela. To su potpore za male poljoprivrednike, potpore za mlade poljoprivrednike u maksimalnom iznosu omotnice od 2% i proizvodno vezana plaćanja, znači za one sektore koji su nam posebno izloženi, koji su nam posebno osjetljivi, a to je proizvodnja mlijeka, tovno govedarstvo, ovce, koze, voće, povrće i proizvodnja šećerne repe, odnosno sirovine za šećerane, je zaštićena kroz proizvodno vezana plaćanja u ukupnom iznosu 15%, 13 plus 2% maksimalno od omotnice. A ukupna omotnica za hrvatsku poljoprivredu, kada se zbroje domaća i europska davanja u 2015. znatno je drugačija. Manje je novca iz našeg proračuna, a više iz Europske unije. Prošla su vremena kad se sve rješavalo iz domaćeg proračuna. Primjera radi, proračun Ministarstva poljoprivrede je ove godine u izvornim prihodima našim Republike Hrvatske manji 150 miliona, a govorimo o proračunu za 2015. godinu, a stvarno je za 1.650 milijuna veći. 1.650 milijuna. Sredstva koja nam dolaze iz EU fondova, za izravne potpore, program ruralnog razvoja, vinska omotnica, minska omotnica, shema školskog voća, znači iskoristili smo maksimalno sve i imamo značajno iskorištenje fondova već sada. Na onaj dio koji dolazi iz nacionalnog dijela seljaci su s manje ili više sigurnosti mogli računati. I za jedan dio novca koji dolazi iz Brisela također mogu sigurno računati, no za drugi će trebati spremne projekte. Izuzetno velike mogućnosti kroz značajna sredstva koja nam se otvaraju i siguran sam zapravo u 15. da će Slavonija i Baranja znati iskoristiti mogućnost investiranje kroz te projekte. Od 50 do 90% su bespovratna sredstva u programu ruralnog razvoja, znači 50% prihvatljivi troškovi su automatski po projektu, ukoliko su investitori mlađi od 40 godina, to je dodatnih 20%, ako na područjima sa posebnim ograničenjima još mogućnost 20%, znači od 50 do 90% su sredstva koja nam dolaze iz EU proračuna. Dakle, godina velikih prilika za hrvatsku poljoprivredu, ali i godina prave istine kada će se pokazati koliko je hrvatska poljoprivreda nakon svih problema za to uistinu spremna.